Nogometaši Zvonimira iz Donje Vrbe imali su dobru sezonu u istočnoj skupini prve županijske lige. Na kraju su osvojili treće mjesto s istim brojem bodova koliko je imala i drugoplasirana Sloga iz Jaruga, od koje su u prošloj sezoni jedino doživjeli oba poraza sa 1-0, kako na domaćem terenu, tako i u Jarugama. Vodeća Budinka Kolonija pobjegla im je na 7 bodova, te se momčad Donalda Družijanića uz nekoliko boljih rezultata mogla ravnopravno uključiti u borbu za vrh. Na početku proljetnog nastavka dogodio se taj domaći poraz od Sloge iz Jaruga, dok se na svom terenu nije uspjelo svladati niti Pocrkavlje. Sve ambicije ekipe iz Donje Vrbe u prošlom prvenstvu završene su s porazom u Podvinju. Bez obzira na to, trener Družijanić je u Zvonimiru iz Donje Vrbe napravio dobar posao koji će nastaviti i od nove sezone. Ja sam ovdje jako dobro prihvaćen i od uprave, i od igrača, i od slačionice. Pa mislim da smo se mi dobro složili da igramo ljepše nego što rezultat to pokazuje. Ali ove utakmice gdje smo mi izgubili bodove, smo sigurno trebali sve pobijediti. Ovo je jedina utakmica gdje smo mi, recimo, jedva izvukli pobjedu. A ovo do sada trebalo sve biti glatke pobjede. Iako nas je Podvinje iznenadilo u prvih 20 minuta, ušli su maksimalno, zabili 2 gola, mi smo kasnije napadali i žao mi je tih bodova u Podvinju. Statistički gledano, nogometaši Zvonimira iz Donje Vrbe u odnosu na jesenski dio osvojili su bod više, dakle 26 u proljeće, a 25 u prvom dijelu prvenstva. Da nije bilo tog domaćeg poraza od Sloge iz Jaruga i neodlučene također kući s Pocrkavljem, situacija bi bila još i bolja. Međutim, u klubu su realni i zadovoljni s rezultatima u prošloj sezoni. Pa ima jako solidna ekipa u ligi. Mislim da smo zasluženo gore u vrhu. Malo smo kiksali u prvom dijelu sezone gdje nismo trebali. Drugu smo možda, eto, Podvinje je već bilo tu i tamo. Protiv Pocrkavlja kuće još bi držali tu neku razliku bodovnu, ali dobro, idemo dalje. Budinci želim svu sreću, naravno, da uđu u viši rang i mi ćemo nagodno probati isto. Naravno, kao i protiv Pocrkavlja, u 92. i 3. su primili gol bez veze. Oni su jednom prešli centar, zabili gol. Tu smo isto kiksali 2 boda i kažem, te lake utakmice su nas koštale prvenstva i dramatike u ovoj utakmici koja je bila puno zanimljivija i za nas, i za publiku, i za cijelu brodsku javnost. Momčad Donalda Družijanića dobro je u prošloj sezoni igrala u gostima u kojima je osvojeno 17 bodova, odnosno 5 pobjeda i 2 neodlučene, dok su 23 boda upisana na domaćem terenu u Donjoj Vrbi. Najbolji klubski strijelac je sa 13 golova Filip Benković, dok su po 7 puta protivničku mrežu pogađali Ivan Marić i Filip Marinović. Sada kada je Budinka Kolonija otišla u viši rang, ostalo je još samo jedno slobodno mjesto koje će se popuniti nakon kvalifikacija koje su u tijeku. Novi članovi istočne skupine prve županijske nogometne lige postali su Gundici i Vinogorac iz Brodskog Vinogorja, koji će sasvim sigurno podići kvalitetu cijele lige na još bolju razinu. Po imenima kad sam gledao ovu ligu, mislio sam da je puno slabija, ali mislim da nije. Kako tamo, tako i ovdje ima par ekipa dobrih koje odskaču i ovih puno slabijih. Velika razlika između ovih donjih ekipa i ovih gornjih i tamo i ovdje. A što se tiče sad koja je liga, jako mi je teško to procijent. Mislim da su tu minimalne razlike. Trener Družijanić s pripremama je počeo u nedjelju 18. srpnja, dok su ovo ljeto klub napustili Ivan Poljak, Aloj Stolić i Alen Mijić. Od novih imena među nogometaše Zvonimira iz Donje Vrbe došli su Marko Družić iz Slavonca Bukovlje, pa Marin Buzov koji je bio u Svačiću iz Starog Slatnika, Pejo Jozić iz Podvinja, te Dominik Miloš koji je prošlu sezonu proveo u Sibinjskoj Mladosti. Lista dolazaka još nije zaključena, te uprava kluba pregovara s još 2 pojačanja. Ovaj vikend nogometaši Zvonimira iz Donje Vrbe nastupaju na tradicionalnom memorijalu u Trnjanima.